tajna zidnog sata. Na zidu u dnevnoj sobi obitelji Novak visio je drveni zidni sat, ponosan na svoje porijeklo i dugu starost. Ta sat je krasio zid pradjeda Marka koji ga je jako volio i ponosno laštio svake nedjelje. Ah, to su bila vremena, jadikovao je sat. Danas čime pogledaju, odmah kukaju, Uvijek misle da idem prebrzo, pa stalno viču, jure, ljute se i žure. Zbog svega toga, zidni sat bio je prilično tužan. Osjećao se kao neželjeni gost i stranac u kući. Jedne je subote od silne brzine počeo umjesto unaprijed hodati u natraške. Baš kad je mala kazaljka bila na 9 sati, a velika na 15 minuta, savrtjelo mu se pa je, ni sam ne zna kako, dospio na 8 sati i 5 minuta. I tada se dogodilo nešto neobično. Tata je sneno pogledao na sat i zadovoljno promrmljao. Tek je osam, baš dobro, mogu još malo odspavati. Sad se o raspoložio, napokon mu se netko razveselio. I mama se probudila kasnije nego što je običavala, jer nije znala da sad kasni. Čitavo je jutro pjevušila dok je pripremala doručak klara i viktor su se zadnji probudili i razočarano zaključili da vani pada kiša ma nema veze rekla je klara nakon doručka možemo igrati čovječene ljuti se tek je deset sati obradovala se mama imam još vremena za pripremu ručka i ja ću se igrati s vama najavila je djeca su se začudila obično je subotom mama žurno pospremala stan i ne sjećaju se kada je zadnji put s njima igrala društvene igre i ja bih vam se mogao pridružiti, povikao je tata iz kupaonice. Imam vremena za odlazak u trgovinu. I tako je tog subotnjeg jutra čitava obitelj Novak igrala čovječene se. Smijali su se, zabavljali i uživali ovako na okupu. Zbilja bismo se trebali češće zajedno igrati, zaključila je mama. A Klara i Viktor su isti glas povikali, tako je! A kako je tek stari zidni sat bio sretan? Inače je volio vikende jer su tada svi bili opušteniji i nisu ga prijekorno pogledavali. Ali ova subota je bila nešto posebno. Nesića se kada je ovolika uživao u zajedničkom društvu svih ukućana. Sve ih je promatrao sa svoga zida i ponosno zaključio da uopće nije loše što je to sasvim slučajno pokazuje krivo vrijeme a uvijek se trudio da bude tako besprijekorno točan. Ipak i sam se bolje osjećao sada kada je malo usporio. Izgleda da i ljudima odgovara da ponekad vrijeme zastane, razmišljao je sad. Ali da je kojim slučajem usporio u ponedjeljak ujutro kada svi žure na posao i u školu, sigurno bi se svi jako naljutili. Što više, odmah bi ga zamijenili s nekim modernim digitalnim satom. Na jednom mu je sinulo. Znao je što treba učiniti i to će biti njegova velika tajna. O te subote u kući obitelji Novak sve bilo drugačije, nekako bezbrižnije i ugodnije, pogotovo vikendom. I dalje su svi žurili, osobito u ponedjeljak ujutro, ali ipak su manje negodovali, bili su obazriviji jedni prema drugima a sat je bio sretan što ga nisu više tako ljudi to pogledavali. A onda bi došao vikend i tada bi svi duže spavali. Zajedno bi provodili vrijeme u igri i smijehu. I nitko, baš nitko u kući Novakovih nije znao da njihov stari zidni sad vikendom ponekad malo zastane. Odspava par minuta ili tek malo prohoda u natraške. A sve zato da bi oni imali više vremena jedni sa druge.